Zapravo ovo je već peti mjesec za redom da organiziram ovaj performans Tihu misu. Organizirali smo je do sad samo u Zagrebu. Međutim, pojavila se potreba da malo senzibiliziramo javnost za to da Zagreb nije jedini grad u Hrvatskoj, da se moli još u 10 gradova diljem Hrvatske, između ostalog u Splitu, u kojem je situacija možda nešto problematičnija s obzirom na to da je u Split jedino, koliko mi znamo, organizirano došao autobus Poljaka, zato je natpis na moje majice da me mogu razumjeti svi molitelji. Druga specifičnost Splita i nešto zbog čega sad zaista trebamo tražiti i reakciju Kaptola je to što je procesija krenula iz crkve. I to i uz pomazanje. E sad, ako Kaptol nema ništa protiv toga, tako ćemo protumačiti njihovu šutnju. Ako nešto kažu, sad je vrijeme da se ograde. Ako imaju bilo šta protiv ove inicijative koja nije, nema nikakve veze s kršćanskim vrijednostima, nemam nikakve veze s onime u što pravi vjernici vjeruju, ali eto, Kaptol nam šuti već peti mjesec za redom.